Što se tiče svih pozicija smo dobro pokriveni, forma ekipe je u porastu, izgledamo sve bolje i mislim da imamo sve preduvjete da u nedjelju odigramo dobru utakmicu. Prihvaćate ulogu favorita u ovom derbi? Pa ne bi procjenjivao sad koje, da li smo u odnosu na Dinamo u kakvom smo stanju. Mi smo u ovom trenutku i psihološki i kondicijski i taktički dobri. Sam derbi uvijek nosi svoje specifičnosti i teško je nekoga staviti u nekakvu ulogu favorita. I vjerujem da igrači, već smo jedan duži period zajedno, da ćemo uspjeti zadržati u svakom trenutku utakmice stabilnost, balans, i da zapravo i svejedno bila to prva 38. ili 90. minuta, da ćemo biti spremni za sve ono što derbi sa sobom nosi. Hajduk će svakako ići na 3 boda, Dinamo bi bio dovoljan jedan da zadrži ipak relativno visokih 5 bodova prednosti. Kako s tog aspekta očekujete utakmicu? Mi kalkulirat nećemo, kakva god je bila bodovna slika pred tu utakmicu. Naš cilj je, što cijelo vrijeme govorim, u svakoj utakmici biti pravi što se tiče igre i napraviti sve da se utakmica pobjedi. Vidjet ćemo na koji način će Dinamo doći ovdje, sa kojim sustavom igre, koji će biti odabir za prvih 11. To je sve nešto što tek trebamo vidjeti.